trebalo uskladiti hrvatski pravni okvir na ovom području sa međunarodnim. Ja se s time posebice slažem, a pri tome naravno posebice ističem i Istanbulsku konvenciju Vijeća Europe u kojoj je sadržana poprilično dobra regulativa na ovom području. Jer ako promjene našeg zakona idu toliko sporo onda možemo to ubrzati na način da prihvatimo međunarodne instrumente koji reguliraju istu ovu materiju. Jer zakoni jedne države su ustvari odraz vrijednosti jednog društva, odraz dominantnog razmišljanja u tome društvu. I besmislene su ove rasprave ovdje koje zagovaraju ravnopravnost spolova i ispravljanje devijacija u praksi koji smo svi svjesni, koji su kolege napomenuli, ako nakon toga ne dolazi konkretna akcija. A konkretna akcija u ovom slučaju je ustvari relevantan pravni okvir kojim će žene dobiti mogućnost da u pravom smislu riječi iskažu sebe u društvu kao jednako vrijedan sudionik i stvaratelj ovog društva kao što su to i muškarci. I zato maloprije smo čuli u raspravi također da su žene puno uspjele ostvariti u svojem pravu za ženska prava i da će nastaviti tako dalje. Nije to borba žena i ne smije biti borba žena. To je borba svih nas, svih osviještenih ljudi u ovom društvu da se bore za ravnopravnost svih ljudskih bića u ovom društvu. A žene su jednako vrijedne muškarcima, prema tome to je zajednička borba i žena i muškaraca i pokažimo to time da u Saboru poduzmemo inicijativu za ratificiranje određenih međunarodnih konvencija sa ovog polja. Ne čekajmo